posebno sad za ljeto... Zagrebačko dijabetičko društvo već petu godinu za redom organizira obiteljski kamp u Crvenoj Luci. Riječ je o obiteljima djece s dijabetesom do 18 godina. Ovaj projekt uključuje ne samo dijete, već i cijelu obitelj, a cilj je sinergija cijele obitelji i međusobno umrežavanje s ostalim obiteljima, sudionicama obiteljskog kampa. Imamo jako bogat program, imamo organizirane radionice za malu i veliku djecu, također imamo organizirane predavanja za roditelje, imamo psihološka predavanja, imamo kineziologa, imamo nutricionista, imamo i liječnike, imamo radionice psihološke i nutricionističke, također imamo i individualna savjetovanja. Tako da su naši članovi mogli se savjetovati sa nutricionistom zasebno, sa psihologom zasebno, sa kineziologom, imali su i tehničku podršku. Projekt Obiteljski kamp Zagrebačkog dijabetičkog društva godišnji je podsjetnik da obitelji nisu same. Naš obiteljski kamp ovaj put broji 172 sudionika. Koncept je takav da imamo 30 obitelji gdje su djeca novooboljela od dijabetesa i imamo 10 obitelji gdje djeca već dugo imaju dijabetes i koji već godinama sudjeluju na kampu. I koncept je takav da osim stručnih predavanja naši sudionici dobiju i to međusobno upoznavanje i međusobnu razmjenu iskustva koja je izuzetno važna kod dijabetesa. Kad roditelj spozna da dijete ima dijabetes, ono najčešće ima problem kako sad liječiti to dijete, kako davati lijekove, kako davati hranu i slično. A često nisu svjesni toga da u Hrvatskoj postoje dosta dobri zakoni, pravilnici i slično vezano za prava u radu, pravo mirovinskog sustava, zdravstveni sustav ili slično. I na taj način obavijestimo ljude šta mogu dobiti i šta mogu ostvariti da im život bude lakše. Pretpostavljam da ovakvi kampovi zapravo puno olakšavaju stvari. Itekako, ljudi se rado vraćaju na njega, što je dokaz da super radimo i uvijek je ovo predavanje, nije prvi puta ove godine da ga držimo i uvijek je jako popunjeno i jako puno pitanja postoji na njemu i ljudi su zadovoljni. Obiteljski kamp tako je i koristan, ali i zabavan. Imam 9 godina. Koliko imaš dijabetes već dugo? Čekaj da izračunam, 2, 4... Otprilike. 5,5. 5,5 godina. Ti živiš s dijabetesom. Kako to izgleda onda živiš s dijabetesom? Recimo ja nemam, evo. Kako to izgleda? Pa ne znam, meni je malo naporno, a nekad mi se čak i sviđa, jer smiješno mi je kada u školi sam pa idemo na doručak, pa ja izvadim pumpu i krenem tipkat, a meni se ovako oko mene, opet igraš Minecraft. A kako ti ovdje u ovom kampu? A meni je jako super, meni je žao što danas odlazimo. Zagrebačko dijabetičko društvo organizira radionice, izdaje i prodaje časopise i druge tiskane materijale, te audiovizualne materijale namijenjene zdravstvenom odgoju oboljelih od šećerne bolesti, te potiče donošenje zakonskih odredbi u interesu oboljelih od šećerne bolesti.